Kako učite ljude da kanališu tu energiju? Da. Postoje edukacije u nekoliko modula. U prvom se uči bioenergoterapija, kad se čovjek iscjeljuje dok je uživo. U drugom modulu učimo kako liječiti ljude na daljinu. Učimo jedan dio radiestezije, da možemo tražiti uzroke zašto se neko razboljeva. I postoji još jedan modul na kojem se uče 3 dodatne discipline za liječenje. Tako da jedan terapeut koji uči kod nas nije samo iscijelitelj sa bioenergoterapijom, nego dobija i dodatne vještine. A na samom 3. master modulu, gdje učenici koji ga završe dobijaju pravo da drže oni edukacije i znanje za 1. modul. Tu na 3. to je izuzetno složena edukacija i dolaze nam učitelji, pozvali smo najbolje koje smo mogli naći iz Češke, Slovenije, iz Hrvatske, iz Srbije i iz Bugarske. Jedan dio toga su i profesori, doktori s medicinskog fakulteta. Nekoliko njih daju svoja znanja koje smo mi smatrali da će dobro doći